Dobar dan, dragi učenici petih razreda. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Ja sam Ivana Smolčić-Pađan i danas ćemo učiti zajedno. Tema je današnjega sata Ovako ja vidim ljubav. Nakon današnjega ćete sata moći prepoznati sastavnice stvaralačkog procesa i izraditi društvenu igru potaknuti tekstom. Za rad vam je potrebna bilježnica, olovka, te računalo ili tablet s pristupom internetu. Kako vi vidite ljubav? Je li to ljubav prema roditeljima? Možda prema prijatelju ili prijateljici? Možda ljubav prema kućnom ljubimcu ili prema sportu? Ili pak ljubav prema nekoj osobi čije ime ne želite otkriti? A što mislite? Vidite li ljubav kao ljubav prema čitanju? Što sve ljubav prema čitanju može potaknuti? Razgovarat ćemo o tome. O čitanju govore i ove izreke. Knjiga nije hrana, ali je poslastica. Nema knjige u kojoj se nešto dobro ne nađe. Knjiga je vrijednija od svih spomenika, jer ona sama gradi spomenike u srcu onoga koji je čita. Na početku današnjeg sata rekli smo da ćete naučiti prepoznati sastavnice stvaralačkog procesa. Stvaralački je proces put od zamisli do ostvarenja. Stvaralačko izražavanje potaknuto tekstom također je proces. Put od zamisli do ostvarenja može započeti olujom ideja. Zamislite što biste sve željeli ili mogli učiniti da biste što bolje predstavili tekst koji vam se svidio i koji ste zavoljeli. Možete zapisati na papir sve čega se sjetite. Možda ćete ljubav prema tekstu najbolje izraziti crtajući ili pak pjevajući. Možda želite plesati, glumiti ili snimati. Ovakav se postupak naziva olujom ideja. Jeste li vješti u crtanju? Možda biste željeli stvaralački se izraziti izradom naslovnice i pokazati koliko ste zavoljeli glavni lik. Pomnim odabirom predmeta koji vas podsjećaju na tekst i njegovim predstavljanjem sigurno ćete pobuditi zanimanje i osjećat ćete se izvrsno saznate li da ste potaknuli ljubav prema čitanju. Možete se također stvaralački izraziti izradom straničnika da biste označili gdje ste stali s čitanjem vaše omiljene knjige. Iz ljubavi prema čitanju nastale su i lutke na štapiću. Zapravo, sve su ove lutke nastale iz ljubavi prema čitanju. Jeste li do sada u mnoštvu ovih ideja pronašli ono što se vama najviše sviđa? Evo još zamisli. Biste li izradili kazalište lutaka? Možda biste zbog ljubavi prema čitanju željeli postati glumci, barem na jedan dan. I gluma je također način stvaralačkog izražavanja. Evo još prijedloga za vas. Stvaralačko izražavanje izradom plakata ili oslikavanjem majice. Vjerujem da ste pronašli barem jednu zamisao koju biste upotrijebili za stvaralačko izražavanje potaknuto tekstom koji ste pročitali. Predmet ljubavi za čitanje. Ovdje je bio jedan većini učenika nimalo zanimljiv tekst o količini potrošnje čokolade u zemljama Europe. Prisjetimo se načas stvaralačkog procesa. Stvaralački je proces put od zamisli do ostvarenja. Već smo napomenuli da je stvaralačko izražavanje također stvaralački proces. A sada slijedi jedna posve nova zamisao pomoću koje ćete naučiti kako ljubav za čitanjem može potaknuti stvaralačko izražavanje.
Nakon oluje ideja, pretpostavit ćemo da je najprihvatljivija zamisao za stvaralačko izražavanje potaknuto tekstom bila izrada društvene igre. Da bismo izradili društvenu igru, potrebno je organizirati se. Uzmite bilježnicu ili papir i napišite plan rada. Možete rabiti skice ili crteže ako vam tako više odgovara. Promislite o odnosu teksta i igre. Što je zaokupilo vašu pozornost? Likovi, neočekivani događaj, redosled radnje, što bi po vama bilo zanimljivo igračima neke igre? Valja pomisliti također da je bitan odabir vrste društvene igre. Igra treba imati pravila ili upute za igranje. Potrebno je pažljivo osmisliti zadatke za igrače i zapisati pribor potreban za rad. Svakako imajte na umu koliko vremena imate na raspolaganju da biste izradili društvenu igru. Nakon što ste napisali plan rada, možete započeti s izradom igre. Napišite pitanja ili zadatke, pripremite pribor i krenite. Ne zaboravite da igru treba moći igrati, to jest da ju je potrebno primijeniti. Evo pred vama nekoliko primjera. Za izradu kartice. Lijevo su kartice s 5 pitanja i odgovorima na ta pitanja. U igri sudjeluju 4 igrača. Igrači dobivaju kartice na kojima su napisana samo pitanja, a onaj kojega su nazvali sucem pomoću rješenja prihvaća točan ili ne prihvaća pogrešan odgovor. Desno vidite primjer kartica s jednim pitanjem. Na toj istoj kartici s jednim pitanjem pitanje je napisano na prednjoj strani, a na poleđini je neispisana kartica, tako da igrač ne vidi pitanje jer zapravo vidi poleđinu kartice. Učenik koji provodi igru ima listu s pitanjima i odgovorima. Na desnoj fotografiji su kartice na kojima su jednostavni crteži i također naslovi pripovjedaka iz jednog dijela. Igrač treba spojiti kartice, dakle naslov pripovjetke, sa crtežom koji simbolizira određenu pripovjetku. Ta vam je igra vjerojatno poznata pod nazivom Memory. Pogledajmo što su učenici još izradili. I to će biti potrebno vama za izradu društvene igre ako se odlučite za ovu inačicu. Izrađena je velika kocka od kartonske kutije i kolaž papira. Materijal za izradu društvene igre nije potrebno kupovati. Evo primjerice ove figurice nastale su od vrpce kolaž papira omotane oko prsta i potom zaljepljene. A upotrijebljeni su još i ostaci pribora za izradu čestitaka. Zaljubljenici u čitanje znaju kako se čuva okoliš. Evo ploče za društvenu igru. Ona je napravljena od hamer papira i od kolaža. Na ovim su pločama zadaci napisani. Još primjera. Ploča za društvenu igru. Autor ove slijeva želio je sačuvati od oštećenja, pa je prekrivena zaštitnom prozirnom folijom kakvima omatamo udžbenike. Uz desnu ploču vidite da imamo i napisana pravila za igranje. Ona su bitna, omogućuju igranje igre i onda kada autor, stvaratelj te igre, nije u blizini i ne može nam dati usmena pojašnjenja za igranje. Figurice za igru u ovoj igri su bile igračke iz čokoladnih jaja. Evo još primjera ploče za društvenu igru. Obje se igre igraju uporabom kocke i
figurica, a naziv jedne od ovih igara je Čovječe, načitaj se. Ujedno je to i dojmljiva poruka jednog zaljubljenika u čitanje. Ova društvena igra ima pravila napisana na ploči za igru. Igrač izvlači pitanja iz omotnica, ovisno o tome koje je boje polje na kojem stoji njegova figurica. Primjećujete da na ploči za igru prevladavaju crvena, plava, ljubičasta boja i da su omotnice također naznačene tim istim bojama. Igra se također igra pomoću figurica i kocke. Uvjerena sam da ćete i vi uskoro uživati u igri sa svojim prijateljima, igrajući društvene igre koje ste sami izradili. Na primjeru izrade društvene igre naučili smo da je stvaralačko izražavanje put od zamisli do ostvarenja. Brojnim smo primjerima pokazali samo djelić uradaka koje je potaknuo pročitani tekst. Zasigurno, već sada imate na umu neki svoj omiljeni tekst, a možda i zamisao kako se stvaralački izraziti potaknuti omiljenim tekstom. Čitajte s puno ljubavi i pronalazite nove tekstove. Podijelite ih s prijateljima. Želim vam da uživate u stvaranju uradaka potaknutih tekstom i njih podijelite s prijateljima. Vjerujem da ćete ih potaknuti na čitanje. Sjećate se početka sata? Govorili smo o ljubavi. Pokažite svojim uracima ljubav za čitanje. Lista za procjenu pomoći će vam da izradite i predstavite svoju igru. Zamolite prijatelje da ispune listu. Ukoliko budete vodili računa o tome da se igra treba temeljiti na tekstu, da ste ju predstavili bez čitanja, da ste joj dali jasne i svima razumljive upute da bi je igrači mogli odigrati i da ju je uistinu moguće odigrati, da je društvena igra zanimljiva i da su svi napisani dijelovi točni, čitljivi i jasni, te ukoliko igrači budu prepoznali da je uložen trud u izradu igre, vjerujem da će se opredijeliti da ste u cijelosti izvršili zadane zadatke. Do nekog sljedećeg sata hrvatskog jezika, srdačan pozdrav svima i vidimo se. Doviđenja!